A beskućnik sam 3,5 godina, živio sam u Kamp Prikolici, bez struje, bez vode, bez prehrane kako kod redovite. I onda su me u 2. mjesecu primili ovde, prvo u Gupčavi, pa onda ovde su se 401. ustrelili. Za sad sam zadovoljena, imao sam 2 operacije zloćudnog tumora, tako da sad zadovoljan s ovim smeštajem. Vidjet ćemo do kada će biti predlog za invalidsku mirovinu, čekam odgovor. Pa mislim da se trebamo prisjetiti onima kojima je pomoć potrebna. To je doista bila jedna koincidencija jer sam upravo u tom trenutku bio u automobilu i slušao radio gdje sam čuo da mi je potreban radio kako bi ovi dani ovdje i to vrijeme bilo malo veselije, pa smo odlučili to kao grad Pula donirati. A na kojem način još grad Pula pomaže? Pa mi smo dakle prije svega se želim zahvaliti Crvenome križu, želim se zahvaliti brojnim volonterima i udrugama koje pomažu ovo prihvatilište. Mi smo se odlučili, obzirom da je to potreba u našem gradu, financijski pomoći, financirati ovo prihvatilište. Uskoro i krećemo sa pučkom kuhinjom jer naprosto to je današnjica i to je potreba, stoga grad Pula stoji iza ovoga projekta.